šta nam donosi pun mjesec u znaku ovna? Od 1. oktobra počinje čišćenje karme i ciklus moćne energije. Pun mjesec u znaku ovna pojavit će se na nebu 1. oktobra 2020. To je prvi pun mjesec u oktobru, pošto nas krajem oktobra očekuje još jedan pun mjesec, odnosno plavi mjesec u znaku bika. Oktobar je period pročišćenja, velikog čišćenja energije i pripreme za jedan novi životni ciklus. U prethodnim mjesecima svjedoci smo brojnih turbulencija i naglih promjena, a kako se polako približava kraj godine, sve više nam se čini da se svijet vraća u normalu. A da li se mi vraćamo u ravnotežu, pitanje je. Odgovor na to pitanje je neobična oktobarska energija pročišćenja koja će trajati tokom novembra mjeseca, iako nas u novembru očekuje i niz pomračenja. Sve sjenke i tajne izlaze na površinu, osvjetljene su i više nema maski. Sada je trenutak da pročistimo karmu iz prošlih života i potpuno oslobođeni krenemo da istražujemo nove horizonte života. Za vrijeme punog mjeseca u ovnu očekuje nas jedan, uglavnom manje popularan astrološki aspekt, retrogradni Mars je u kvadratu sa Saturnom i Plutonom. U 2020. godina je cijela bila u znaku napetosti i uzavrelih emocija, a pun mjesec ima tendenciju da to pojača. Pun mjesec u ovnu pokreće dramu, nesuglasice, nerazumijevanje, ali uprkos svemu mi moramo biti jaki. Ne smijemo dozvoliti da nam nove oluje sudbine previše poremete energetski tok, jer će se to odraziti na naše fizičko zdravlje i emotivno stanje. Najveća greška koju možemo napraviti za vrijeme punog mjeseca je ignorisanje problema. Vratite se korijenima svojih postupaka, sagledajte ih i počnite da povezujete karmičke kodove. Razmislite šta staro treba da riješite kako biste izbjegli nove probleme. Iako nam pun mjesec donosi dramatičnu energiju, u ovom periodu očekuje nas i energija iscjeljenja koju postiče asteroid Kirun koji je povezan sa punim mjesecom. Kiron je poznat kao iscijelitelj rana. Njegova energija predstavlja proces buđenja. Kada se duhovno probudimo, sposobni smo da svoje rane pretvorimo u izvorne snage, mudrosti i suosjećanja. Pod energijom Kirona u stanju smo da bolje vidimo da energije stvari koje nam se događaju u našem životu mogu nam donijeti opšte dobro na duže staze. Kiron nas uči da u tragičnim i haotičnim životnim situacijama često nismo sposobni da vidimo širu sliku, već se samo fokusiramo na detalje koji nas najviše pogađaju. Sada imate moć da sagledate cjelinu i da na taj način lakše dođete do rješenja. Tokom punog mjeseca važno je da naše vibracije budu podignute, a energija svjetla i jaka. Sada se moramo osloboditi navika i rana iz prošlosti. Vrijeme je da usmjerite svoju pažnju ka budućnosti. Cijela godina je u simbolu jedinstva. Ako radite zajedno, uspjet ćete da pobjedite. Na to nas podsjeća i pun mjesec, učit će nas da u odnosu sa drugima, podršci i jedinstvu možemo ostvariti željeno, a da nas predrasude i separacija nigdje neće dovesti. Pun
Hunmije se čini situaciju još haotičnijom, ali i on ima svoje dobre strane. Kada se osjetimo nemoćno i uznemireno, potrebno je da se prepustimo energijama pročišćenja i jači izađemo iz svog karmičkog ciklusa. Ovan je samouvjereni radnik koji hrabro ulazi u nova poglavlja života, a pun mjesec nas postiče da raskrstimo sa prošlošću i predstavlja kraj jednog perioda života. Vrijeme je da pređete novi nivo života, zato se ne opirite promjenama koje pun mjesec donosi. Lovesensa.rs, obrada treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.